Dobar dan i dobrodošli na sat povijesti za 6. razred osnovne škole. Naslov naše današnje nastavne jedinice je Doba uspona Rimskog carstva. Za početak pripremite udžbenik povijesti, bilježnicu i radnu bilježnicu. Nakon današnje nastavne jedinice trebali bi znati objasniti razvitak Rimskog carstva u 2. stoljeću, poznavati careve koji su osvajačkim pohodima učinili Rimsko carstvo najvećim u svom postojanju, uočiti promjene koje su se događale u gospodarstvu i vojsci, prepoznati ozbiljniju ugroženost rimskog klimesa preko kojeg provaljuju barbari sa sjevera, te objasniti krizu 3. stoljeća. Kratkotrajna vladavina Nerve od 96. do 98. godine predstavljala je samo uvod u carevanje jednog od najvećih vladara Rimskog carstva, a to je Trajan. Upravo je Nerva osvojio Trajana, a Trajan je vladao od 98. do 117. godine. Rođen je u Hispaniji, u španjolskoj pokrajini Andaluziji, bio je prvi rimski car koji nije bio iz Italije. Njegovu vladavinu obilježili su osvajački ratovi. Osvojio je Dakiju, Armeniju i Mezopotamiju, a iz tih područja u Rim je stiglo golemo bogatstvo i mnoštvo robova. Dakija je teritorij današnje Rumunjske, Armenija je država na Južnom Kavkazu između Crnog mora i Kaspijskog jezera, a Mezopotamija je područje jugozapadne Azije. Učili smo Mezopotamiju u prvom polugodištu, područje između Eufrata i Tigrisa, odnosno područje uglavnom danas države Irak. Carstvo je u prvoj polovici 2. stoljeća bilo površinom najveće. Prostiralo se na 3 kontinenta i iznosilo čak 6 milijuna kilometara kvadratnih, a imalo je oko 70 milijuna stanovnika. No od sredine 2. stoljeća rimska je država bila prisiljena braniti svoje granice, morali su gušiti pobune robova i pokorenih naroda i odupirati se sve češćim i žešćim naletima i provalama barbara sa sjevera. Bogati ratni plijen Trajanovih osvajanja omogućuje njegovim nasljednicima mirnu i stabilnu vladavinu. Trajan je bio zadnji veliki osvajač rimske povijesti. Zemljovid prikazuje Rimsko carstvo od Augusta do Trajana. Vidimo sve rimske provincije, vidimo i 3 nove, to je Dakija u Rumunjskoj, Armenija i Mezopotamija na jugozapadu Azije. Hadrian je vladao 117. do 138. godine, njega je posinio Trajan, bio je miroljubiv vladar, poklonik grčke kulture, mijenjao je politiku carstva, utvrđivao granice, a Mezopotamiju je ugovorom prepustio Perzijancima. Hadrian je uvidio da je carstvo golemo, preveliko, da je teško upravljati tako velikim carstvom, pa je tu provinciju Mezopotamiju na kraju prepustio Perzijancima. Nakon potpunog pokoravanja Britanije, car Hadrian dao je na granici Britanije i Škotske podići veliki obrambeni zid radi zaštite provincije Britanije od upada barbarskih plemena s područja današnje Škotske. Marko Aurelije je vladao od 161. do 180. godine. Bio je car filozof, vodio je skroman život jer je kao čovjek bio blage i miroljubive naravi. Kada je preuzeo carsko prijestolje, zemlja je još uvijek bila u blagostanju. Državna je blagajna raspolagala znatnim sredstvima, a nemiri u provincijama bili su pravodobno ugušeni. Ipak, u carstvu je svakim danom bivalo sve više proturječnosti koje su vodile sazrijevanju krize. Gotovo je cijela vladavina Marka Aurelija ispunjena ratovima, tako da u njegovo vrijeme prestaje razdoblje rimskog mira. Godine 167.
započeo je dugogodišnji rat sa germanskim i barbarskim plemenima, ratovao je u Podunavlju i na istoku protiv Barbara, koji su silom počeli upadati u pogranične rimske provincije, a osobito su opustošili Dakiju i Panoniju. Barbari su na tisuće ljudi odveli u ropstvo, a stanje u provincijama otežavala je i kuga. Saniranje posljedica kuge i rata iziskivalo je trošenje velikih novčanih iznosa, što je opet opterećivalo državnu blagajnu. U nastojanju da očuva mir na granicama, car je morao više godina boraviti na sjeveroistočnim granicama, to jest na Dunavu. Naposljetku je iscrpljen neudobnim životom u stalnom pokretu bio prisiljen dopustiti barbarima da se nasele u pograničnim rimskim zemljama. Tamo im je bilo dopušteno obrađivanje zemlje, a oni su zauzvrat služili u rimskoj vojsci. Učinio je to i zato da bi se došlo do kakvog takvog mira, koji je trebao i vojsci željnoj odmora i mira. Osim se opasnošću od Barbara, Marko Aurelije je bio suočen i sa ustancima u rimskim provincijama. Najveći i najopasniji dogodili su se u Egiptu i Galiji. Budući da je shvatio da bi Apeninski poluotok mogao biti ugrožen od napada barbarskih plemena, izgradio je limes za obranu Apeninskog poluotoka. Marko Aurelije je umro 180. godine od kuge u vrijeme novog pohoda na Germane, daleko od svojega voljenog Rima, u Vindoboni, današnjem Beču u Austriji. Slika prikazuje također Marka Aurelija. Marko Aurelije je imao nadimak car Konjanik. Marka Aurelija je naslijedio sin Komod, kojega je za cara proglasila vojska. U njegovo vrijeme prestaju ratovi sa barbarskim plemenima. Komod je uživao u gladijatorskim borbama i tražio iskazivanje božanskih počasti. Osim toga, progonio je senatore, što je prouzročilo urotu koja je završila njegovim ubojstvom. Tako su završila prva 2 stoljeća Rimskog carstva, a nakon njegove smrti opet izbija kratkotrajni građanski rat. Dinastija Severa. Dinastiju Severa je osnovao Lucije Septimije Sever, koji je vladao 193. do 211. godine. Sever je bio vrlo uspješan vojskovođa prije nego što je proglašen carem, a bio je vrlo školovan čovjek, čvrste volje i uredan činovnik. Podrijetlom je bio iz Afrike, a Severa su za cara proglasile Panonske legije. Uspio je u vrlo kratkom vremenu vratiti red i mir u državi. Njegov je glavni oslonac bila vojska. Do njegove vladavine časnici su bili gotovo isključivo Italici. Kako bi vojska bila zadovoljna, dopustio je da se svaki vojnik može popeti do najviših časti. Vojnicima je bila dopuštena ženidba, a osim toga smjeli su sa svojim obiteljima živjeti u blizini tabora. Kako je zbog nestašice novca bilo teško plaćati veliku vojsku, pograničnim je trupama dodjeljivanja zemlja koju su vojnici morali obrađivati. Tim je mjerama smanjena pokretljivost vojske i njezina borbena spremnost. Zadnji car iz dinastije Severa bio je Aleksandar Sever. Razlozi gospodarske krize carstva. Bili su mnogobrojni razlozi. Sigurno glavni razlog je prestanak osvajačkih ratova, nemate više novoga ratnoga plijena. Seljaci su ostali bez zemlje, tu će zemlju prisvojiti veleposjednici, vojnici se bune, česte su izmjene careva, veliku ulogu u imenovanju careva ima sama vojska. Krizu su pokušali riješiti uvođenjem novih poreza i kolonata. Oporavak gospodarstva i teških agrarnih prilika zemljoposjednici su potražili u pokušaju davanja zemlje u zakup, nastojeći ujedno povećati zanimanje za rad na zemlji. Zakupnici su bili seljaci bez zemlje, gradska sirotinja ili pak oslobođeni robovi koji su se nazivali kolonima.
Tako je po kolonima cijeli taj ustroj dobio naziv kolonat. Koloni su za zemlju uzetu u zakup bili dužni gospodaru kao zakupninu dati dio prihoda u naturi, a dio u novcu, uz napomenu da su državi plaćali porez. Takvi su se kolonatski odnosi pojavili već u 2. a u 3. stoljeću raširili se po cijeloj zemlji. U početku je kolonat donio toliko nuždan oporavak rimske privrede i izgledalo je da je Rimsko carstvo izašlo iz krize. Vi ćete sada u svoje bilježnice zapisati plan ploče. Imamo sve careve 2. stoljeća. Plan ploče je na 3 stranice. Sa ove druge stranice ne morate opet pisati carevi 2. stoljeća. To sam vam stavio da vam bude preglednije. I na kraju kriza 3. stoljeća. Za domaći uradak riješiti pitanja i zadatke iz radne bilježnice i to bi nam bilo to za danas. Hvala još jednom na slušanju i gledanju. Želim vam uspješno i zabavno učenje. Doviđenja.